Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Tržište digitalne imovine sve u svemu je u posljednjih 7 dana zabilježilo prilično snažan oporavak, pri čemu Bitcoin u trenu snimanja ove emisije ruke mijenja po $92.000. Da podsjetim, prošli je petak BTC skliznuo prema 80K. No i dalje je vodeći kripto 25% udaljen od svog cjenovnog rekorda, postavljenog iznad $126.000 i po svemu sudeći, studeni će završiti u minusu od 15%. Najgori je to rezultat za 11. mjesec od 2019. godine i sada je jasno da baš kao ni listopad neće ispuniti očekivanja. Radi se o povijesno dva najjača mjeseca u godini što se izvedbe tiče, no 2025. će ostati zapisana kao jedina post-halving godina u kojoj je Bitcoin i 10. i 11. mjesec zatvorio u crvenom. Analitičari i investitori sada važu je li ovaj preokret samo bljesak unutar medvjeđeg tržišta za koje neki vjeruju da je počeo s ovom posljednjom korekcijom koja je iznosila čak 35% ili ipak održivi oporavak koji će BTC ponovno pogurati iznad te psihološki važne razine od $100.000 do kraja godine, što bi bila prilično snažna potvrda da se vodeći kripto i dalje nalazi u bull marketu. I nije to ni malo nerealno, baš kao što čak nije ni nemoguće da Bitcoin do kraja godine ponovno postigne all-time high. Naravno, trenutno se takav scenarij ne čini izglednim, ali u kriptu se veliki zaokret može dogoditi doslovno preko noći. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Kripto pleše na rubu noža, povratak prema 80K ili skok iznad $100.000. Odluka Feda o kamatama mogla bi biti ključna. Ako rez stopa izostane, pad bi mogao biti brutalan. Ipak, FedWatch alat pokazuje čvrsto uvjerenje tržišnih aktera da će sniženja biti. A pozitivnih signala ne nedostaje. Ponuda ERC-20 stablecoina nikad viša, a sve manje Bitcoina u optjecaju. Vratili se priljevi ETF-ova, hash rate u Kini raste, a tek se skupio BTC. Dejan Rogulja analizira što možemo očekivati nakon ovotjednog skoka kripto tržišta, a Vedran Mijatović donosi sve o jednoj od najvećih misterija kripta, Satoshiju Nakamotu. Gost emisije, Tedi Tičić, kripto konzultant. A na tržištu oporavku unatoč i dalje vlada ekstreman strah. Ipak, raspoloženje se, čini se, mijenja nabolje. Trenutno je indeks straha i pohlepe na 25 bodova, što je čak 10 bodova više nego 13.11. kada se Bitcoin posljednji puta trgovao iznad $100.000. A to bi moglo značiti da je najgore možda prošlo, da je prošlotjednim sklizanjem BTC-a prema 80K dosegnuto lokalno dno. Taj je pad bio šokirao brojne investitore, a mnogi su prodavali uz gubitak i tako vršili dodatni pritisak na cijenu. No čini se da je taj prodajni pritisak, barem za sada, apsorbiran, a tržišni su akteri okrenuti prema, mnogi će reći, ključnom potencijalnom faktoru daljnjeg rasta, odluci federalnih rezervi o kamatnim stopama u SAD-u, koja je na rasporedu za nešto manje od 2 tjedna. I doista, dok kriptoprostorom i dalje traju rasprave hoće li Bitcoin na 80 ili pak na $100.000, primjetno je da zapravo nema nekih konkretnih katalizatora koji bi cijenu gurnuli bilo u medvjeđi, bilo u bikovski teritorij. Naravno, osim spomenute odluke Feda. Upravo rast vjerojatnosti da će američke monetarne vlasti ići u daljnje smanjenje kamatnih stopa, brojni analitičari vide kao ključ ovotjednog cjenovnog oporavka praktički kompletnog kriptotržišta. Trenutno FedWatch alat CME grupe daje gotovo 90% šansi da će se u minimalno rezanje od 0,25% 10.12. doista ići. No s druge strane, prilično je opasno cijeli narativ oporavka graditi isključivo oko ove odluke Feda, jer ona, unatoč ovim visokim postocima, nikako nije zagarantirana i eventualno pauziranje snižavanja kamata vjerojatno bi prouzročilo ogroman šok za tržište digitalne imovine. Dakle, u tom slučaju postoji snažan rizik od oštrije rasprodaje. U prilog tezi da rez nije siguran, govori i redovno tjedno izvješće analitičara QCP-a Asia Color, u kojem se navodi da svega 4 dužnosnika Feda signaliziraju podršku rezovima, dok 2 ostaju neutralna, a čak ih je 6 i dalje protiv.
Dodatno, analitičari 10x Researcha, predvođeni Markusom Thielenom, vjeruju da samo rezanje kamata možda nije katalizator koji je potreban za rast cijena. Prema njihovom mišljenju, poruke predsjednika Feda, Jeroma Powella, nakon odluke bit će značajnije od mehaničkog čina smanjenja kamatnih stopa. I bit će zanimljivo čuti što Powell ima za poručiti, pogotovo u kontekstu, uvjetno rečeno, sljepila prisutnog kod američkih monetarnih vlasti, a s obzirom da radi nedavnog shutdowna neće biti ključnih statističkih podataka, naravno onih o inflaciji i stanju na tržištu rada za 10. mjesec. Također, Powell bi se mogao dotaknuti kvantitativnog popuštanja koje je ranije najavio za 1.12. Suosnivač BitMEX-a, Arthur Hayes, kaže kako su američke banke već povećale kreditiranje u ovom mjesecu i smatra da je paljenje printera sasvim neminovno. Kako kaže, ako republikanci žele imati ikakve šanse za pobjedu na američkim međuizborima u 11. mjesecu sljedeće godine, neka zaborave na Kinu i trgovinske ratove, jer sve se svodi na tiskanje novca i njegovu distribuciju. Stoga je sada vrijeme da se uloži kapital za nevjerojatnu 2026. pri čemu će Bitcoin nadmašiti većinu dionica, kaže između ostaloga Hayes. A Hayesu u prilog ide i postavljanje novog čovjeka na čelo federalnih rezervi nakon što Powellu u 5. mjesecu sljedeće godine istekne mandat. Kao glavni kandidat za nasljednika pojavio se Kevin Hassett, ekonomski savjetnik Bijele kuće, naklonjen kriptovalutama, koji je naravno izrazio razumijevanje za želje američkog predsjednika da se kamate režu i to brzo i oštro, a kako bi se potaknula tržišta. A partner današnje emisije Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa i Bitpanda će vam olakšati život uz jednokratni promotivni bonus na vašu prvu trgovinu. Kao dio paketa dobrodošlice, Bitpanda vam vraća do 50 eura ako prodate svoju prvu kriptoimovinu s gubitkom unutar 7 dana od registracije. To je, poručuju, njihov način da vam omoguće više samopouzdanja i manje pritiska na početku. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? A neki za ovu posljednju korekciju krive institucije. Primjerice, poznati Bitcoin Big Anthony Pompliano smatra da se tu dobrim dijelom radi o pridošlicama u svijet digitalne imovine, koji su sada iznenađeni pa i uplašeni volatilnošću kripta i rasprodaju u strahu od daljnjeg pada. Drugi pak vide da je tu na dijelu eklatantna manipulacija institucionalnih investitora. Osnivač Cardana, Charles Hoskinson, tvrdi da su institucije bile orkestrirale kolaps koordiniranim pump and dump šemama. Prema Hoskinsonu to im je omogućilo da 2 puta profitiraju, prvo od rasta, a zatim od naknadnih kratkih pozicija, dok su se maloprodajni, dakle retail pojedinci, morali suočiti s posljedicama.
No Hoskinson vjeruje da bi ovaj oporavak mogao biti rani temelj za obnovljenu stabilnost, posebno nakon što sljedeće godine na snagu u Sjedinjenim državama stupi zakon o strukturi kriptotržišta ili Clarity. A ima tu i još signala da bi se oporavak mogao održati. Primjerice, američki spot ETF-ovi konačno su spojili 2 dana priljeva. Istina, ukupno ni $150 milijuna, ali su barem zaustavljeni masovni odljevi. Potom se doista povećava likvidnost. Kako navode analitičari CryptoQuanta, očekivanja smanjenja kamatnih stopa u SAD-u, kineski poticaji, japanska fiskalna potrošnja i europski programi financiranja upućuju u istom smjeru. Više novca ulazi u sustav. No kao još bitniji faktor, iz CryptoQuanta ukazuju da se ponuda stablecoina na Ethereumu popela na preko $160 milijardi u 2025. što je rekord svih vremena. A taj rast, kažu, izravno odražava kapital koji ulazi u kripto ekosustav i svaki je puta rastuća ponuda stablecoina prethodila rastu BTC-a. Kada se ponuda ubrza, likvidnost se širi i tržište jača. Kada se zaustavi, zamah se hladi. S ponudom na rekordno visokim razinama u 2025. temeljna kupovna moć nastavlja rasti, što je čini jednom od najvažnijih pokazatelja za sljedeće poteze Bitcoina, zaključuju iz CryptoQuanta. S druge strane, sve je manje BTC-a u opticaju. Prema nekim procjenama, ako se zbroji količina vodećeg kripta koje drže javne i privatne kompanije, ETF-ovi i države, te oni izgubljeni zauvijek, dolazi se do brojke od 33% svih bitcoina koji su uklonjeni iz likvidnog opticaja. Pozitivan indikator je i to što je, prema analitičaru Mihaelu Van de Poppeu, Bitcoin na najpreprodanijim razinama u povijesti, a Vetle Lunde iz K33 Researcha također tvrdi da se rasprodaja vodećeg kripta čini blizu područja zasićenja, što je podržano ekstremnom trgovačkom aktivnošću tijekom prošlotjednog pada cijene i preporučuje kupnju BTC-a na trenutnim razinama za svakog dugoročno usmjerenog investitora. A Teksas je pak ispisao povijest kao prva američka savezna država koja je kupila Bitcoin, i to u vrijednosti od $10 milijuna, pokrećući tako svoju stratešku BTC rezervu. Kupnja se dogodila putem BlackRockovog spot Bitcoin ETF-a, odnosno IBIT-a, po prosječnoj cijeni od $87.000 po BTC-u, a Teksas, iako je ovaj puta koristio IBIT, u budućnosti planira samostalno čuvati svoj BTC. Ovaj potez Teksasa mogao bi motivirati i druge savezne države da učine isto. A čini se da se i Kina potiho ponovno otvara prema kriptu, što bi bio izuzetno snažan pozitivan faktor. Naime, ovaj je tjedan izašla vijest da je unatoč općoj zabrani kriptovaluta Kina prošlog mjeseca ponovno preuzela 14% udjela u globalnom hash rateu rudarenja Bitcoina i bila treća na svijetu nakon SAD-a i Rusije. Oporavak rudarstva podudara se sa znakovima da je Peking ublažio svoj stav prema digitalnoj imovini, a neki analitičari idu tako daleko da ponovni porast rudarskih aktivnosti u Kini nazivaju jednim od najvažnijih signala koje je tržište vidjelo u posljednjih nekoliko godina. A s one negativne strane, već neko vrijeme jača zabrinutost oko najvećeg korporativnog vlasnika Bitcoina, naravno Strategija, koji se dijelom percipira kao potencijalni black swan faktor koji bi mogao urušiti tržište. Naime, drama oko Strategija se intenzivirala s padom cijene BTC-a i neizvjesnošću investitora oko pitanja koliku korekciju kompanija Michaela Saylora može podnijeti, a da ne krene s rasprodajom svojih zaliha vodećeg kripta, koje iznose nešto manje od 650.000 komada ili više od 3% ukupne ponude. No i Strategija su reagirali prilično promptno i izvijestili da u slučaju da cijena padne na $74.000 još uvijek imaju 5,9 puta veću imovinu od konvertibilnog duga. Čak ako bi Bitcoin zaronio i na 25K, imali bi dvostruko veće pokriće. Dakle, ne bi morali prodavati. I dok je ova objava dijelom smirila tržište, činjenica je da Strategy ovaj tjedan nije izvijestio o inače gotovo redovitoj tjednoj kupnji BTC-a, baš kao i da MNAV kompanije, dakle tržišna vrijednost tvrtke u usporedbi sa vrijednošću njezinih kripto udjela, kontinuirano klizi prema dolje. Objašnjenja radi, MNAV ispod 1 otežava tvrtkama prikupljanje sredstava izdavanjem novih dionica, odnosno zaduživanje. MNAV Strategija trenutno iznosi tek 1,12.
A kompaniju je pogodila i mogućnost da bi u MSCI početkom sljedeće godine mogao izbaciti iz svojih indeksa, a s obzirom da priprema reviziju koja bi iz istih uklonila tvrtke čija kripto ulaganja čine više od polovice njihove ukupne imovine. Prošli su tjedan analitičari JP Morgana upozorili da bi odljevi sredstava iz Strategija mogli doseći 11,6 milijardi dolara ako MSCI i drugi indeksi delistaju Strategy, a s obzirom da bi se pokrenule automatske prodaje njegovih dionica od strane pasivnih fondova. Dio kripto zajednice ovaj potez vidi kao napad Wall Streeta na Strategy, konkretno upravo od strane JP Morgana, koji je izašao s obveznicama vezanima uz Bitcoin, čime se taj bankarski div pozicionirao kao izravni konkurent BTC trezorskim tvrtkama. A najveća pak Ethereumova trezorska kompanija, za razliku od Strategija, nestaje s gomilanjem. Tako je Bitmain u petak stekao dodatnih 14.618 etera u vrijednosti od 44,34 milijuna dolara. Kompanija trenutno posjeduje 3,6 milijuna komada, što čini 3% ukupne ponude etera. No i Bitmain se muči sa MNAV-om, s obzirom da vrijednost poduzeća od 12,19 milijardi dolara i ukupni kripto udjeli od 11,2 milijarde dovode MNAV na tek 1,08. A oporavak su doživjeli i Ethereumovi ETF-ovi koji sada bilježe 4 dana uzastopnih priljeva. Doprinijelo je to prilično snažnom oporavku vodećeg alta koji je na tjednoj razini rastao 12,5% iznad 3000 dolara. XRP s najboljom izvedbom u top 10 skočio gotovo 17% na $2,26 i to vjerojatno s obzirom na svoje novolansirane spot ETF-ove koji za sada ne znaju za odljeve, dok ukupni priljevi iznose 643 milijuna dolara. Time su ovi proizvodi u svega nekoliko dana nadmašili one solanine koji su privukli 613 milijuna dolara. BNB je na $902 s jednim rastom od 10,2%, a Sol ruke mijenja po $142 uz plus od 12,2%. Treba reći da su solanini ETF-ovi prekinuli svoj savršeni niz i u srijedu zabilježili odljeve od 8,2 milijuna dolara. Tron of TRX je u blagom tjednom plusu od 1,2% s cijenom od 28 centi, a top 10 ljestvicu zatvara Doge koji se trguje po 15 centi uz rast od 10,5%. Što se Doge tiče, treba spomenuti da je najveći meme dobio svoj dugo očekivani ETF. No za razliku od Solane ili XRP-a, ovaj je fond prilično podbacio i prvog dana generirao samo 1,4 milijuna dolara prometa, što je znatno ispod očekivanja analitičara. U utorak je pak Doge ETF zabilježio neto priljev od 1,8 milijuna dolara, da bi dan kasnije pao na svega 365 tisuća, odnosno za 80%. Ovaj Doge proizvod zapravo je odličan pokazatelj da samo lansiranje ETF-a nikako nije jamac da će investitori odmah uskočiti. Spomenimo i 11. plasiranu ADU, čiji je Cardano blockchain pretrpio prvo veliko dijeljenje lanca u 8 godina rada, nakon što je namjerno izrađena transakcija iskoristila grešku u softveru, razdvajajući blockchain vrijedan 15 milijardi dolara u dva konkurentska lanca. Krivac je programer koji se na X-u naziva Homer J, član Cardano zajednice koji se ispričao zbog svoje nepažnje. Unatoč isprici, ranije spominjani osnivač Cardana Charles Hoskinson nazvao je postupke programera unaprijed smišljenim napadom. Bilo kako bilo, Cardano je brzo uklonio problem, a ADA je pretrpjela tek manju cjenovnu štetu. U trenu snimanja ovog videa trguje se po 43 centa uz tjedni plus od 6,6%. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvodi Rain, token RAID protokola, decentralizirane platforme za predviđanje tržišta. Rain je rastao više od 100% na tjednoj razini, na krilima vijesti da će Enlivex Therapeutics, kompanija iz biomedicinskog sektora, postati prva Rain trezorska kompanija, što je privuklo pažnju mnogih investitora, dodatno pojačavajući interes i potražnju. Osim Raina, dobitnika predvode Kaspa, World Liberty Financial, Quant i Monero. Najveći su pak gubitnici tjedna Meme-Core, Zcash, Aptos, Aster i Internet Computer. A što možemo očekivati nakon ovotjednog skoka kriptotržišta? Koje su daljnje razine otpora za cijenu Bitcoina? Što bi mogao donijeti 12. mjesec i zbog čega je bitna dominacija USDT-a, u svojoj tjednoj analizi između ostaloga objašnjava Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. Dejan, izvoli.
Pozdrav svima. U prošlom našem susretu smo govorili o tome kako možemo očekivati Bitcoin odbijanac ili ti bounce. Da li će se on razviti u nešto više ili ne, vidjet ćemo kroz naredni period, jer smo isto tako napomenuli da se povijesno pokazalo da taj cijeli potez traje barem 60 dana. No neovisno jeste li bull ili bear, idemo ovu situaciju gledati korak po korak i vidjeti što možemo očekivati od narednog perioda. Pa idemo za početak pogledati veliku sliku, a to je naš Bitcoin monthly return, gdje vidimo da ako zaključimo ovako ovaj mjesec, kao što to sada jest, ovo će biti treći najgori 11. mjesec u povijesti Bitcoina. Moje osobno mišljenje je, bilo da ste bull, bilo da ste bear, vi želite ovaj idući mjesec pozitivan. Zašto? Vrlo jednostavno. Ako ste bullish, normalno onda negativan idući mjesec bi bio zadnji čavao u lijes za bilo kakvog bula i to bi bilo to. S druge strane, ako ste čak i bearish, zašto ne bi kratkoročno poželjeli upravo bounce da date lažnu nadu, no isto tako sa recimo neke perspektive vjerojatnosti možemo uočiti da smo samo jednom u povijesti imali zadnji kvartal potpuno negativan, odnosno sva 3 mjeseca negativna, i to je bilo još 2018. godine. Istina da se 12. mjesec nije posljednjih godina nešto posebno proslavio, samo 2 put je bio pozitivan i to 2023. i 2020. u zadnjih 7 godina, tako da s te strane ne ide nam nešto u prilog, ali s druge strane vrlo je mala vjerojatnost da bi imali cijeli kvartal negativan, pa onda ćemo očekivati da će biti minimalno blago pozitivan mjesec. Kažem minimalno blago pozitivan, ako ste bear onda je i to neka normalna situacija koju treba kratkoročno prihvatiti. Što se tiče sada ove trenutne situacije, možda bi bilo najbolje pogledati tjedni prikaz cijena, dakle svaka ova svijeća predstavlja jedan tjedan. Ono što je nekad bila jaka podrška, sada je postao otpor. I upravo to je naša 50 SMA ili ti 50 tjedna prosječna cijena koja se trenutno nalazi na oko 102.000 američkih dolara. Tu je isto tako vrlo psihološki važna cijena, a to je, znamo, 100.000 američkih dolara. Tako da će to u jednom momentu biti po meni najvažniji test za Bitcoin, onaj prvi. Drugi nakon toga, to smo već pričali, vrhovi od prije oko 108-109 tisuća američkih dolara, no da ne bi sad komplicirali, ostavit ćemo ovo ovako. Normalno ne možemo gledati samo bullish stranu, trebamo gledati što ako stvari krenu prema dolje, što isto nećemo isključivati. No ovdje bi jednu jako važnu stvar napomenuo, a to je da se nemojte čuditi, dakle ne mora nužno biti, ali ne bi ništa bilo čudno da Bitcoin još jednom testira otprilike ove cijene do kojih je sada išao. Dakle, plus minus par postotaka gore dolje, to je sve sasvim normalno, ali ako se dogodi, ja ne kažem da će to biti danas, da će to biti za tjedan dana, to može potrajati i nekih 2-3 tjedna i onda testirati, ali da to ne bi bilo ništa neuobičajeno u ovakvim situacijama. Ako ne bude, ako bude neki stvarno nagli uzlet, ok, ali čisto govorim kako biste bili spremni na takav potez da je to nešto sasvim normalno. Međutim, ako bi Bitcoin krenuo još niže, ono što ako ste imalo bullish, ne želite onda da napravimo niže cijene od ovih što smo imali u 4. mjesecu ove godine. Ono što ću ja osobno gledati najviše jest upravo reakcija cijene. Budući da sam bullish barem trenutno za cijenu Bitcoina, onda ću navesti to ovako. Da ću gledati kako će reagirati cijena kada dođe do ove tu otprilike žute zone, dakle nekih oko 100 do 102 tisuće američkih dolara. Da li će se tu odbiti jako ili će
nakon što testira odozdola se konsolidirati neko vrijeme i pripremati u biti potencijalno za novi potez prema gore. To je neka moja ideja gdje ću tu najviše gledati tu reakciju. A sada po meni jedan od najvažnijih chartova za pratiti u narednom periodu, a to je USDT dominacija. Već smo govorili o dominaciji ovog stablecoina u jednom od davnih naših susreta i upravo tada sam označio ove brojeve na tom chartu. Vrlo kratko ću objasniti, samo da bude svima potpuno jasno. Početak, to je u biti bilo dno u 11. mjesecu 2022. godine, dakle početak novog bula. Zatim broj 1, to je kada je Bitcoin krenuo u svoj prvi pohod prema all time high-u koji je napravio u 3. mjesecu 2024. godine i taj dio smo označili brojem 2. Broj 3 je u stvari dno za tržište koje je bilo u 8. mjesecu prošle godine. Pod brojem 4 tu smo imali dva vrha za sam Bitcoin i to jedan u 12. mjesecu prošle godine i jedan u 1. mjesecu ove godine. I pod brojem 5 smo imali opet novo dno u 4. mjesecu ove godine. Sada se USDT dominacija, a znamo da je ona važna zato jer ljudi kada bježe iz kriptovaluta, miču se od volatilnosti, onda prebacuju u stablecoine. I upravo nam je USDT dominacija došla na kritične razine kakve smo već imali 2 puta u ovom bulu. Ta 2 puta je uvijek bilo dno, ali znate što kažu, da je opet tanka linija između dna i još većeg dna. Zato je to ovako označeno. Drugim riječima, ovo što je sada nama otpor, to je bila izuzetno jaka podrška u 2022. godine u bear marketu, što možete vidjeti u nekoliko navrata ovdje kako je USDT dominacija testirala, ali isto tako i kad je krenuo bull, da je ovo bila vrlo važna cijena, odnosno vrijednost USDT dominacije i vidite da je i ovdje nekoliko puta testirao još u 11. mjesecu 2023. godine. Dakle, vrlo važna vrijednost USDT dominacije. Računamo negdje da ne želimo da USDT zaključi tjednu svijeću jer gledamo tjedne intervale, ovo je tjedni prikaz, ne želimo da zaključi iznad 660 cca. Kada bi počeo zaključivati, onda bi polako taj otpor pretvarao u podršku koju smo već vidjeli da je vrlo jaka. Zato je to ono što ću ja svakako gledat. E sad, što je nama ovdje važno? Ako ste bear, vaš jedini zadatak, vaša jedina želja je upravo da se USDT dominacija počne zaključivati iznad 660. A ako ste imalo bullish, ako ima još malo bika u vama, onda želite da počnemo raditi sve niže cijene i ono što je svakako važno, a to često pričam, jest reakcija na cijenu. Dakle, vidite da smo u nekoliko navrata imali jaki odbijanac od te vrijednosti. Ovdje naglo prema dolje. Ovdje 2 puta smo testirali, ali opet naglo prema dolje. Ovdje čak nismo ni došli do te vrijednosti, dakle pokazali smo jednu slabost, što je isto dobro. I sada smo opet pokazali slabost. Ako nastavimo lagano kliziti prema dolje ili brže, to je sve u redu. Još ako smo imalo bullish, barem malo, onda ne želimo da se ovdje konsolidira ispod ovih vrijednosti. Jer ako se konsolidira, onda znamo ko da se priprema za novi potez i da krene prema gore. Isto tako, ove vrijednosti ovdje, ove crvene, ova puna i ova isprekidana su vrlo važne vrijednosti. Ako tu još nastavi padati USDT dominacija, onda će to biti dobro i za puno altcoina. Mnogi altcoini mogu i ranije početi rasti, vidjeli smo to i na BTC dominaciji koju smo komentirali u prošlom našem susretu, ali isto tako ono što je nama važno, dakle za početak da ostanemo što dalje od ove zone
ne želimo završavati, niti se dugo zadržavati netom ispod nje. To je ono što ću ja svakako gledati. Jednostavno, ne želim se zamarati prognozama, ne želim stavljati neka velika očekivanja, idemo korak po korak i zato ono što smo rekli, ovo nam je važno i ta prva reakcija cijene za Bitcoin na oko 100 do 102 tisuće američkih dolara kada bude testirala tu psihološki važnu cijenu i isto tako tamo se nalazi 50-tjedna prosječna cijena. Toliko od mene, hvala vam na pažnji i do nekog novog susreta. Pozdrav! Hvala ti, Dejane. Kao što si rekao, idemo korak po korak. A sve ovo jedno je od najvećih misterija kripta, Satoshiju Nakamotu, donosi Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj kripto. Tko je zapravo anonimni tvorac Bitcoina? Tko je osoba ili entitet iza najveće revolucije u financijama svih vremena? Ne zna nitko. Ali zato Vedran zna tko su glavni kandidati. Pa Vedran, izvoli, na redu je tvojih 10 minuta. Pozdrav! U današnjem videu ćemo govoriti o tome ko je Satoshi Nakamoto. To je anonimni tvorac Bitcoina koji se predstavljao pod imenom Satoshi Nakamoto, odnosno kako se to kaže pseudonimni zato što imao je neko ime, ali niko ne zna njegov pravi identitet. To je lik koji možda je i grupa ljudi, možda je i jedan čovjek, to se za sada ne zna, samo se nagađa, koji je 2008. godine nakon krize, velike financijske krize, predstavio na jednom forumu, odnosno na nekakvoj mail listi gdje su se dopisivali ljudi koji su tada bili u kriptografiji. On je predstavio svoj koncept Bitcoina, odnosno peer-to-peer electronic cash-a, kako ga je nazvao. Peer-to-peer znači da se ljudi međusobno direktno mogu razmjenjivati taj Bitcoin bez posrednika, bez treće strane. Do tada je već bilo pokušaja sličnih, vidjet ćemo kasnije. Svi su oni radili nešto slično i bili su jako blizu rješenja. Međutim, on je prvi put u svom Bitcoin white paperu, to je znači temeljni dokument u kojem se opisuje rad Bitcoina, nekakvih 9 stranica, evo tu ga vidimo, on je zapravo predstavio i riješio je problem tog double spendinga, da možete sa sigurnošću utvrditi da neko nije 2 puta potrošio isti iznos i to je riješio na jedan način koji do tada nije viđen i tu je ta inovacija leži, da je napravio zapravo da svi odjednom mogu vidjeti i nedvojbeno dokazati da su neke transakcije prošle i da nisu dopuštene lažne transakcije. On je to objavio tu 2008. godine, krajem 2008. gdje je objavio u toj njihovoj mailing listi. Kaže, evo ja sam radio na nekakvom novom elektronskom sustavu keša koji je potpuno peer-to-peer bez trusted third party. Znači nema treće strane koje se mi mora vjerovati. Do tada ste morali, ako ste slali novac preko banke, morali ste vjerovati banci. Ako ste slali preko PayPala, morali ste vjerovati PayPalu i tako dalje i tako dalje. Ovo je izravan peer-to-peer komunikacija i on je tu stavio je link na Bitcoin white paper, to je dokument od nekakvih 9 stranica, evo tu je lijepo složen u vidu nekog postera koji detaljno objašnjava kako to radi, koji su tu mehanizmi, kako to radi i tako dalje i nakon toga je cijela priča krenula i počeli su to ljudi koristiti i počelo se o tome pričati, evo danas imamo to što imamo. Važno je kod Bitcoina da je anoniman tvorac, zato što na nikoga se ne može izvršiti pritisak. Zamislite da je sad to neki čovjek za kojeg znamo ko je i da imamo njegov identitet. 1000 puta bi već bio pod pritiskom raznih vlada, država, ko zna kojih lobija i sve ljudi od utjecaja da se nešto promijeni, da se zabrani, da se cenzurira ili ko zna šta. Međutim, na ovaj način mi nemamo nikoga kog bi mogli uprijeti prstom ili nemamo nikoga u kog bi mogli centri moći izvršiti neki pritisak da se nešto promijeni. Bitcoin radi bez obzira na njega i upravo zato Bitcoin i ima vrijednost što nema nikoga ko stoji iza njega, nego je to zapravo decentralizirani sustav koji radi autonomno i stoga je dobro i zato je Bitcoin i vrlo rano proglašen commoditijem, odnosno robom, a ne securityjem kako se to u Americi klasificira, znači nije neka imovina na koju neko ima utjecaj, nego je eto kao i ne znam nafta i ugljen i sve druge stvari, tako je i Bitcoin roba. Zato je jako važno da je Satoshi Nakamoto ostao neotkriven. Ovdje imamo Bitcoin adresu, znači njegova prva adresa na kojoj je on majnao 50 Bitcoina
tada je bilo 50 bitcoina nagrada za majnanje, danas je 3,125, jer se svake 4 godine prepolavlja ta nagrada, ali evo, on ima tu prvu adresu, to je ta adresa na kojoj ima trenutno 104 bitcoina, i oni stoje i važno je da se sa te adrese i sa svih drugih njegovih povezanih adresa nikad nije pomaknuo ni jedan bitcoin. Evo, ovdje imamo ova firma koja prati transakcije na blockchainu, zove se Arkham. Oni prate sve transakcije, odnosno sve adrese od Satoshija, i vi sad tu možete vidjeti da on ima čak 22.000, odnosno 21,9 tisuća adresa. Znači on je kod svakog novog generiranja bloka, jer on prvi sam majnao svoje te blokove i on je prvi radio to, i on, pa onda kasnije i ovih neki ljudi koji ćemo spomenuti, i on je svaki put generirao novu adresu kad je radio nešto, i on ima tu 21.000, odnosno 22.000 adresa je asocirano s njim. Znači one su najvjerojatnije njegove adrese, i sad sve one ukupno sadrže, evo tu piše 1,1 milion bitcoina, što je trenutno 94 milijarde dolara. To bi njega činilo jednom od najbogatijih ljudi na svijetu kad bi on se pokazao da je živ i da je to neka osoba koja s tim upravlja. Međutim, činjenica da nikad nijedan nije poslan od kad je nastao, da niko nije poslao bitcoine s te adrese, niti s jedne od ovih adresa koje su asocirane s njima, to nam jamči da i dalje niko nema moć upravljati s tih milion bitcoina. Ovdje imamo prikaz inflowa i outflowa. Znači inflow je šta dolazi na tu adresu, jer svako malo neko nešto pošalje na tu adresu. Ljudi to šalju zato što, ne znam, čisto kao da podrže, evo to su neki manji iznosi, ali nekad je neko i nešto više poslao. Ali ono što je važno da nema outflowa, znači niko nikad nije poslao s te adrese, s tih adresa, i to je važno jer onda to jamči neku stabilnost tržišta Bitcoina, i kad bi sad neko poslao s tih adresa, to bi onda značilo da je taj Satoshi i dalje živ, i to bi značilo da neko može manipulirati s tih milion bitcoina, a to je jako, jako veliki udio ima u supply-u, i to bi sigurno jako srušilo cijenu i dovelo bi do kojekakvih špekulacija. On je na Bitcoin forumu, što je zanimljivo, recimo Wikileaks je, znamo svi za Juliana Assangea i njegovu odiseju i probleme koje je imao nakon što je objavljivao neke stvari na svom Wikileaksu, i oni su imali problema sa financiranjem, ukinuli su im sve izvore financiranja. Oni su se htjeli već tada 2010. okrenuti Bitcoinu, ali Satoshi je rekao na tom forumu kao nemojte nam to, samo ćete nam dovesti za vrat, ne znam, vlade i koje kakve agencije, a mi smo još projekt u povoju i to nam nije u interesu, bolje nemojte tako. Iako su oni to kasnije, evo vidimo da su oni počeli primati Bitcoin uplate već 2011. ali Satoshi je tada rekao nemojte, bolje da budemo izvan svjetla javnosti. Postoje ljudi za koje se smatra da su Satoshi, to su neki su živeći, ovaj Hal Finney nažalost nije, ali većina njih imaju neke jake razloge zašto se misli da su baš oni. Svi oni redom su to opovrgavali i kažu da nisu, ali recimo kod ovog Hal Finneya on je bio primatelj prve Bitcoin transakcije ikad, on je dobio 10 Bitcoina direktno od Satoshija. Još ono što upućuje na to da bi moglo biti on da je živio samo nekoliko blokova dalje od čovjeka koji se zvao Satoshi, odnosno zvao se Dorian Satoshi Nakamoto, i onda su naravno mediji to krivo protumačili da je to on, ali on je možda iskoristio to ime kao pseudonim, jer je vidio to ime na nekom poštanskom sandučiću ili negdje, i onda je samo rekao evo neko random ime pa je možda to. On se povukao iz javnosti jer je bio bolestan i upravo je prestao komunicirati kad i Satoshi, što isto upućuje da bi moglo biti, i njegove analize nekih tekstova njegovi pokazuju da ima velike sličnosti sa načinom na koji je napisan taj Bitcoinov white paper. Onda imamo Nick Szabo, on je godinama prije Bitcoina je dizajnirao BitGold koji također koristi taj Proof of Work protokol, i on se smatra izravnim prethodnikom Bitcoina, ima vrlo sličnu arhitekturu. Znači Bitcoin nije nastao iz vakuma, on je nastao kao neki nastavak stvari koje su se i prije događale, znači prije su ljudi radili na tome i kriptografi su radili da naprave nešto što bi bilo internetski novac koji je neovisan o ostalima i o bankama i o trećim stranama, međutim niko nije uspio napraviti to do kraja. Prvi je, kažem, napravio sa Bitcoinom Satoshi, ali neki ljudi kao taj Szabo su već to prije radili neke koncepte koji su jako slični.
Isto tako ta lingvistička analiza njegovog pisanja na forumu i usporedbe sa Bitcoinovim white paperom i načinom pisanja Satoshija na forumu pokazuje veliku sličnost i Szabo je naravno to uvijek demantirao, ali evo, on je jedan od top 3-4 kandidata za koje se vjeruju da bi mogao biti Satoshi danas. Također tu je i Adam Beck, isto istaknuta figura, on je izumio sustav taj Hashcash, isto koristi Proof of Work, koje je Satoshi koristio kao temelj za rudarenje Bitcoina, znači on je taj dio sa rudarenjem izmislio i onda je to Satoshi uzeo i kažu da evo ne bi Bitcoina bilo da nije bilo toga i Satoshi je u svojim porukama koristio britanski i engleski, dok je taj Adam Beck isto Britanac, pa se tu onda naslučuje da bi to mogla biti neka indicija da bi on mogao biti. Također on je jedan od rijetkih ljudi koji u to vrijeme imao potrebno znanje C++ programa u kojem je isprogramiran isto Bitcoin i kaže da bi on mogao biti jedini koji bi mogao samostalno to napraviti po svome znanju i po onome što je radio i on to naravno demantira kao i ostali. Tu je i Craig Wright, to je jedna vrlo kontraverzna i čudna ličnost koji je dizao prašinu i tužio ljude i ispao je veliki negativac. On je svojedobno tvrdio da je on Satoshi, ali nije to bilo potpuno bez nekih utemeljenja, zato što je stvarno pokazao neko duboko znanje. Bio je u tim krugovima u ranim danima Bitcoina, znate ljude, družio se s njima, pokazao je neko veliko znanje i uspio je čak i zavarati neke ljude. Kasnije je on tvrdio da je on Satoshi, da on posjeduje ključeve od tih prvih adresa, da čak je tužio ljude koji su mu javno rekli da to nije istina i naravno da je onda na svim sudskim sporovima izgubio i sad je dokazani prevarant i manipulator i kao takvoga ga sad pamtimo. I zadnje što znamo od Satoshija je njegov mail njegovim suradnicima gdje on kaže da evo sad je 2011. godina, znači to je bio april 2011. godine, on kaže I moved on to another things, it's in good hands with Gavin and everyone. Gavin je njegov suradnik kojim je on prepustio zapravo taj repozitorij gdje se nalazi cijela ti kodovi i zapravo sve što pokreće Bitcoin i ti ljudi su ga dalje nastavili razvijati, Bitcoin se cijelo vrijeme razvija, a on je rekao da odlazi na neke nove stvari, od tada dalje se on više nije javljao i niko ne zna zapravo gdje je, šta je, ili neko zna pa neće reći, međutim evo, puno ima nagađanja, ali ono što je važno da je ostao anoniman, da nikad se nisu pomaknuli Bitcoini sa prvih tih adresa koje on ima, što nam onda daje za misli da je on potpuno otišao, odustao, možda više nije ni među živima ili ako je to grupa ljudi, oni definitivno nemaju moć upravljanja nad Bitcoinom. Hvala ti Vedrane na ovom portretu misterioznog Satoshija Nakamota. Zapravo, neki će reći da je jedna od najboljih karakteristika Bitcoina što nema nekog karizmatičnog lidera, već je ostavljen zajednici. A kao gosta današnje emisije, zadovoljstvo mi je pozdraviti Tedija Tičića, kriptostručnjaka i konzultanta. Tedi, dobrodošao u studio Kriptoversa. Pozdrav, pak. Dakle, tu smo gdje smo. Imali smo pad do 30% od all time high-a prema $80,000, a sada vidimo ipak neki oporavak. Pa je li ovo samo zaokret? Je li ovo zapravo zaokret ili samo skok unutar silazećeg trenda, takozvani dead cat bounce? Pa ovo ja mislim da je jedna velika manipulacija, iskreno. Velikih igrača, pogotovo... Mnogi će to reći. Ja znam da je, to je jednostavno, osjećam od sebe da to je, ali nije nešto novo, to je tako ide, to ide, naraste, padne, ali kod investiranja, pogotovo u Bitcoin, gleda se dugoročno. Kad gledaš 4 godine, svake vidiš rast, tako da jedino ko paničari su novi investitori. Ja znam da ako si ti kupio na 110.000 i sad ga gledaš na 87, nije ugodno. Ali nema tu problema, to se holda, Bitcoin se ne prodaje, pogotovo ako padne, ili si profit ili nula. Ali ja sam za to da se Bitcoin uopće ne prodaje i zato meni da on sutra ode i na 37.000 ne znači mi ništa jer ga neću prodati. I to je to. Kaže se da Bitcoin će biti, kad Bitcoin bude spreman, nećeš ga morat prodati jer će biti, ajmo reći, među glavnim sredstvima plaćanja. Ko zlato, zapravo bit će store of value više nego plaćanje, ali bit će, naravno, možeš plaćat, ali kažem, ja ne paničarim, nema razloga za paničarim. Ko manipulira? Pa manipuliraju velike banke, sad neki kažu da je JP Morgan, neki kažu da je BlackRock ili takve stvari,
Ali sad ne znam ko manipulira, to je uvijek teško reći točno ko je, ali je prosto očito da neko manipulira. Sad su kriptovalute vrlo popularan način za brzo da padne i onda brzo narast, pa uze profit. To se ima čak dokaza da se to sve seže i do američke vlade i visoki igrači, tako da... Ovo su već teorije zavjere. Da, to ispada kod teorije zavjere. To je prije bilo puno veća teorija zavjera nego danas ljudi vjeruju to i ima, kako je sve na blockchainu, sve se vidi, sve se zna. Izgleda da je tako, ali kažem i da nije tako, sasvim normalan pad. Pa šta bi da prije 3 godine da ti je neko rekao da će Bitcoin biti 87.000, bi skakali svi, ne bi ti vjerovali. Šta sad malo padne 20-30% nije? Sad da, ali ta korekcija od 35%, s obzirom na njezinu veličinu, kažeš sam, mnogi nisu navikli na takva povlačenja. Ali moramo uzeti u obzir i period 4-godišnjih ciklusa. Stoga je jedan dio analitičara i investitora uvjeren da smo u beru, dakle u medvjeđem tržištu, da je bullu došao kraj. Je li tome tako? Koji je tvoj stav? Ne bi ja rekao da je bullu došao kraj, nikakav bear market. Pogotovo od oktobera, što se kaže, uvijek se zove Uptober. I uvijek je, recimo uvijek se zapravo gledalo kad je Black Friday da naraste, koje što vidimo. Onako opet se sad malo popravilo, ali ne bi rekao da je bear market, nema uopće. Kad ti vidiš pola da padne, kada ljudi po Redditu pišu da je gotovo, to ti je bear market. Zapravo najbolje je, zapravo ne trebaš biti financijski stručnjak da znaš kad kupiti kriptovalute. Kad vidiš da novine pišu da je bear market, tad kupuješ. A kad vidiš da se svi žele kupiti, kad te susjeda zove da kako šta je Bitcoin, kako se to kupi, onda prodaje. I to ti je najstarije pravilo, to sam rekao u jednom prošlom podcastu i tako i je. Kad se svi boje, tada kupuješ i tako to ide. Znači, definitivno idemo dalje gore. Idemo, pa ja do kraja godine sumnjam da ćemo sad vidjeti neki all time high, ali me ne bi čudilo vidjeti ponovo nekih 120.000. I da vidimo 120.000, to je sasvim ok. Sad, postoje oni povijesni obrasci, mnogi se vole vezati uz te povijesne obrasce. Bitcoin je u mjesečnom minusu, trenutno je u mjesečnom minusu 20%, govorimo o 11. mjesecu. Sad, svaki puta kada bi zatvorio 11. mjesec u crvenom, dakle u padu, ta korekcija bi se nastavila i u 12. mjesecu. Pa vjeruješ li ti u te povijesne obrasce i što kažeš na takve... Uvijek je u trgovanju da se povijest ja vjerujem da se povijest ne ponavlja. Ne volim gledati ko povijest... Pa dobro, kažu da se rimuje. Da, ali ja ne volim gledati taj podatak. Nikad nisam volio gledati povijesno šta je. Iako u većini slučajeva, pogotovo za Bitcoin, se fakat je da se ponavlja i vidite svake 4 godine. Ko se ponavlja, se ne ponavlja. Ali ne, ja govorim šta ispada kod da se ponavlja, ali ja govorim da ja ne vjerujem jednostavno to. Ja vjerujem u čvrste tehničke analize, ali najviše vjerujem u vijesti. Znači, ako želiš pratiti cijenu Bitcoina, šta će biti? Ajmo prvo krenuti od toga, niko ne zna šta će biti. S tim možeš napraviti tehničke analize i biti donekle, imati 5% šanse vidjeti. Ali poprilično dobru ideju možeš dobiti od vijesti. Kad vidiš da se nagovješta neki rat, krize, pa Fed diže rates i takve stvari. Te neke stvari ako pratiš, možeš vrlo lako pratiti. A sad da ćemo se mi svi držati povijesti, pa to je bilo tako, pa sad će to sigurno jer je ponovo 4. godina, meni to glupo. Jesu li 4-godišnji ciklusi gotovi? To je dobro. Jedino taj. Ja uvijek kažem da svake 4 godine vidiš rast. Ja opet se ne bi čvrsto držao njega, ali tako ispada. Stvarno kad pogledaš svake 4 godine više rast i ja vjerujem da se to neće ni mijenjati. Znači tako i ostati. Znači, ti povijesni obrasci bi trebali ostati 4-godišnji ciklus, unatoč ulasku potpuno drugačije sorte investitora, dakle govorimo o institucijama, govorimo o kompanijama, govorim o igračima sa Wall Streeta. Ljudi se bude, nije stvar kad dođe Wall Street ekipa, kad dođe neka velika banka ili država. To je super kratkoročno za cijenu i velika je vijest, ali zapravo najveća stavka Bitcoina je kad ljudi skuže koliko je lagano, kad ljudi skuže da sve što tebi treba je internet, mobitel i šalješ pare, nikakve regulative, nikakve dokaže otkud ti lova, nikakvo čekanje 100 godina, nikakvo vikendom se ne knjiži, te gluposti. Kada skužiš da sve što ti treba je mobitel i Wi-Fi, kad ljudi počnu koristiti, onda shvate, ok, ovo je ne samo Bitcoin, recimo i Ripple, jako dobar, kad vide cijeli ekosistem Ethereuma, dobro, većina ljudi to je zbog Solana i meme coina, ali kad vidiš taj ekosistem koliko to lijepo radi, pogotovo sad kako je AI
jako, jako brzo raste, baš bolesno brzo. Mislim da će se to odlično uklopiti u kriptovalute i mislim da nas pogotovo u iduće 2 godine bi se usudio reći čeka show. Pa sad je još i Trump na vlasti, svi smo to čekali. Ali ipak nekakav je, stiče se nekakav dojam da maloprodaje nema toliko koliko je bilo u prošlim ciklusima. Da? Da maloprodaje, da retail kupaca... Retail, da, je, ali ovako, nekako ljudi... Znaš koja je priča? Kao da ona postojeća baza koja je bila, znači onih retail kupaca, da je ona još uvijek tu, ali da nema novih. Ne ulazi novi retail u sustav. Znaš što ti je? Ljudi žele brzi profit u kriptovalutama, jer zvuči onako ko da je sutra Lambo i te priče, to jednostavno nije tako. I mislim da tu fali jedna velika edukacija ljudi šta su kriptovalute, kako funkcioniraju, koja je zapravo svrha njih. Kad bi ljudi to naučili, bilo bi puno bolje. Jer evo ja gledam ljudi koji se meni javljaju, uvijek je isto pitanje koliko brzo se može profitirati, da li ja mogu zaraditi toliko i toliko. To je totalno krivi mindset. Pa te ljudi smo, moraš to razumjeti. Ali znam, ja razumijem to, ljudska pohlepa nema kraja, ali ja kažem da fali jedan veliki dio edukacije. To po meni, ova tema, kriptovalute, bi trebalo biti u školama. Da već u 7. i 8. razred ti vidiš i učiš o tome, jer 100% će... Dobro, ti nemaš financijsku pismenost u školama, ali ćeš imati kriptovalute. Razumjeli bi oni to. Ovako, postoji jedna teza da je ovaj pad uzrokovan svojevrsnim IPO momentom Bitcoina. Dakle, da oni veliki, oni rani investitori koji su ulagali u Bitcoin sada konačno mogu unovčiti svoje dobitke, a da ne djeluju rušilački na sustav, dakle na cijenu Bitcoina, s obzirom da je sada likvidnost puno veća nego što je bila prije. Da. Kako ti gledaš na tu teoriju? Pa, iskreno moguće, jer oni i te velike institucije, kad dođu u Bitcoin, kad oni kažu... Ne govorimo o velikim institucijama, govorimo o ranim investitorima, o ranim kitovima. Ista stvar. Ili kad vidiš one Satoshi volete i te stvari. Na kraju krajeva svima, ja razumijem da je svima bitno izvući profit, to kužim. Ali, opet ja ponavljam, to su tako po meni nebitne stavke. Sad, da li neko koji je imao Bitcoin 17 godina sad ga prodaje ili neka velika država prodaje, nebitno. Jer Bitcoin je napravljen u srži da on raste. Satoshi Nakamoto, kada je radio Bitcoin, je stavio u kod da se svake 4 godine sve teže i teže on rudari. Zašto je to napravio? Zato što je Satoshi Nakamoto znao da će tehnologija jako brzo rasti, da će kompjuteri postati jaki i moglo bi doći do toga da jedan kompjuter izmajna sve. On je znao, Bitcoin u srži je napravljen za dugoročno. Mi smo još u jako ranim danima. Gdje su sljedeći najveći rizici do kraja godine? Znači kratkoročno. Pa za Božić uvijek padne, to se zna, ljudi prodaju za Božić, dan prije Božića prodaju pa kupuju poklone s tima, to se zna, ljudi rade neke velike investicije od 12 mjeseca uvijek. Za Božić uvijek bude malo volatilno, ali vidjet ćemo, ovaj put je, to što si ti rekao, dosta je drugačije što se tiče svega, ali opet, ne znam, još bih rekao taj 12. mjesec, taj Božić. Drugo ne mislim da ćemo vidjeti. Osim čak bi mogli vidjeti jedan veliki rast, ako stvarno se Ukrajina i Rusija dogovori, ako to stane, vidjet ćemo rast sigurno. Iako to ljudi misle da to nema veze sa kriptovalutama. Znači, to je interesantno, ljudi spominju Rusiju i Ukrajinu, ali nisam vidio da je Bitcoin previše reagirao na Rusiju i Ukrajinu, koliko je reagirao na tamo blisko istočne sukobe, dakle govorimo o Izraelu, Palestini, Iranu i Libanonu. Tako da ne znam koliki bi to bio katalizator, ali kakva vidiš da će biti 2026? Pa 2026. puno ljudi mi je reklo i puno analitičara i jednostavno neki osjećaj mi govore da će biti jedan mali kolapsić, da ćemo imati reset. I osjećam ga, da ćemo imati neki ekonomski reset. Ja se nadam da sam u krivo, ali mislim da nisam. Jer kad pogledaš, mi dalje imamo jedan veliki rast. Na prošlo pitanje ja sam i dalje rekao da ne vjerujem da smo u bear marketu, to je po meni dalje sve bull. Ali to mora stati. Ne možeš ti imati Bitcoin na 70 pa idući dan na 100, to nije normalno. To tako ne ide. I mislim da nas čeka jedan veliki correction. Što znači veliki correction? Pa veliki correction ne bi me čudilo opet testirati granice poput 65, 70. Koliko je po tebi Fed faktor u idućih
nekoliko tjedana. Sad je prilično vjerojatno da će se 10.12. ići u rezanje kamatnih stopa za dodatnih 0,25%. Veliki faktor kad on dođe tamo na onu pozornicu i kaže good morning, chart radi gore dole, veliki faktor je. To je jednostavno, ne volim što je, ali je. To, ko trguje zna da je to veliki dan i velika je to novost i utječe na tržište ogromno, ali to ti opet govori koliko je Bitcoin nov. Kad ga jedan good morning može toliko srušiti, ili kad ga jedan tweet od Ilona Muska može toliko promijeniti, i to ti toliko govori koliko je Bitcoin još nov. S druge strane, to govori koliko je koreliran sa tržištima kapitala, sa etabliranim tržištima kapitala, dakle sa dionicama konkretno, zato što dionice reagiraju isto kao i Bitcoin, doduše sa onom manjom volatilnošću. Doduše da, Nvidia napravi 3%, ljudi paničare, Bitcoin napravi 40% dole minus, svi gore bit će u redu. To je ta razlika koju, doslovno Tesla da napravi 10% da padne sutra, to bi bilo a Bitcoin je 10% vjerojatno napravio dok ti pričamo ovdje. Ajmo na onaj mogući Black Swan moment. To je prije svega strategy. Koliko vidiš da je vjerojatno da taj najveći korporativni vlasnik Bitcoina bude prisiljen prodavati? Koliko je to vjerojatno? Meni je to uvijek u srcu MicroStrategy, ali da, to je strategy. Sad, puno mi je trebalo da se naviknem. Da, to mi je tako glupo uđe. Ja sam prvo mi je mozak rekao što je ovaj priča. Da on krene prodavati, to bi bilo stvarno zanimljivo. Iskreno, ne mogu uoči njega zamisliti. On je toliko all in, te svote koje on kupuje, to uopće nije ni realno. On kupuje 150 milijuna tjedno. Twitter mu je pun toga, na Instagramu svaki dan stavi sliku sebe kako drži Bitcoin. Znači on je all in. Ja bi se sudio da nema šanse da on proda. To ne vidim da bi on prodao. Ali da proda, on je u ogromnom plusu. Ta strategy bi bila jedna od najvrednijih firma na svijetu. Je li Bitcoin sada postao too big to fail? Je li odlazak na nulu, ako nemoguć, ali izrazito malo vjerojatan? Da, jedini način da Bitcoin ode na nulu je da se svjetski internet ugasi. To ti jedini način. Nikako da Trump kaže da on smeće, nikakav rat, ništa toga ne bi poteglo. Jedino da se desi, da ga ugase internet, a to se naravno desit neće. Tako da ne vidim, ali uvijek kažem, držim taj 1% da je moguće. Teddy, puno ti hvala na gostovanju. Hvala. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.